Međunarodna zaštita je posebna vrsta pravne zaštite regulirana nacionalnim i EU zakonodavstvom koja se priznaje osobama čiji bi život bio ugrožen povratkom u zemlju njihova podrijetla ili uobičajenog boravišta. Glavni zakon koji uređuje međunarodnu zaštitu u Republici Hrvatskoj je Zakon o međunarodnoj i privremenoj zaštiti. Postoje dvije vrste međunarodne zaštite, azil i supsidijarna zaštita. Azil će se priznati tražitelju koji se nalazi izvan zemlje svog državljanstva ili uobičajenog boravišta, a osnovan u strahu od proganjanja zbog svoje rase, vjere, nacionalnosti, pripadnosti određenoj društvenoj skupini ili političkog mišljenja zbog čega ne može ili ne želi prihvatiti zaštitu te zemlje. Više o azilu objašnjeno u videu Međunarodna zaštita koji je objavljen u ovoj istoj seriji videa koji objašnjavaju zašto izbjeglice još uvijek dolaze u Europsku uniju i u Hrvatsku. U ovom videu, na primjeru tražiteljice međunarodne zaštite iz Somalije, objasnit ćemo pripadnost određenoj društvenoj skupini kao razlog proganjanja. Amina ima 17 godina. Prije godinu dana otisnula se na put iz rodne Somalije jer ne želi sudbinu jednaku onoj njene bake, majke i dvije starije sestre. Kada su bile djevojčice, sve one su prošle kroz tradicionalno žensko obrazivanje. Jedini razlog zbog kojih Amina nije je taj što se školovala u glavnom gradu, gdje ju je majka poslala nakon smrti oca. Sve kako njezina najmlađa kćer ne bi morala proživljavati što i ona. Žensko obrazivanje ili genitalno sakaćenje je djelomično ili potpuno uklanjanje vanjskih ženskih genitalija. Ne provodi se zbog zdravstvenih razloga, a najčešće ga obavlja osoba koja nije medicinske struke, korištenjem oštrice poput noža, žileta ili škara bez anestezije. Oko 200 milijuna živućih žena u svijetu bilo je podvrgnuto genitalnom sakaćenju, te iako se na međunarodnoj razini smatra kršenjem ljudskih prava, procjenjuje se da će do 2030. godine 68 milijuna djevojčica diljem svijeta biti u riziku od ženskog obrazivanja. Prvenstveno se provodi u oko 30 afričkih i bliskoistočnih zemalja, kao i u nekim azijskim i latinoameričkim zemljama, te među zajednicama koje dolaze s tih područja. Vodeća je Somalija u kojoj navodi UNICEF čak 98% djevojčica između 5 i 11 godina podvrgnuto genitalnom sakaćenju. Slijede Gvineja sa 95%, Džibuti sa 94%, Mali sa 89%, Egipat i Sudan sa 87%, Sierra Leone sa 86%, Eritreja sa 83%, te Burkina Faso i Gambija sa 76%. U Europskoj uniji je žensko obrazivanje nezakonito, no unatoč tome procjenjuje se da oko 600.000 žena u Europi obrazano i da je 180.000 djevojaka u riziku, a ti podaci se odnose na samo 13 europskih zemalja. Genitalno sakaćenje najčešće se provodi na djevojkama do 15. godine života iz raznih kulturoloških i društvenih razloga, poput pritiska okoline, religijskih uvjerenja ili ideala ljepote i čistoće. Praksa potječe iz vremena prije kršćanstva i islama i pokazuje duboko ukorijenjene nejednakosti između muškaraca i žena. Razlikuju se 4 tipa genitalnog sakaćenja. Prvi tip, klitoridektomija, uključuje rasjecanje ili izrezivanje ovojnice klitorisa te može uključivati i odstranjenje klitorisa. Drugi tip, ekscizija, podrazumijeva odstranjenje klitorisa i dijela ili cijelih malih usana te šivanje preostalog tkiva koje ostavlja vaginalni otvor otvorenim. Treći tip, ujedno i najozbiljniji, je infibulacija, a on uključuje potpuno odstranjivanje svih vanjskih genitalija, zatim šivanje cijelog područja osim malog otvora koji služi za uriniranje i menstrualnu krv. Četvrti tip uključuje sve ostale rjeđe oblike sakaćenja, simboličnog rezanja i oštećivanja tkiva preko paljenja pa sve do kidanja vagine. Neke od posljedica koje žene podvrgnute tom postupku imaju jesu jaka bol i krvarenje, poteškoće kod mokrenja, ciste, infekcije i neplodnost, psihološki problemi, smanjeno seksualno zadovoljstvo, komplikacije pri porodu te veći rizik smrti novorođenčadi.
Fond Ujedinjenih naroda za stanovništvo procjenjuje da je svake godine u Somaliji obrezano oko 290.000 djevojčica, a mjere povezane sa suzbijanjem pandemije COVID-19 prema izvještajima međunarodnih i lokalnih organizacija intenzivirale su tu praksu. Većina djevojčica u Somaliji podvrgnuta je najokrutnijem postupku, intubulaciji. A medicinske sestre diljem zemlje izvještavale su kako su dobivale brojne upite za obrezivanje od strane roditelja koji su to shvatili kao idealan trenutak budući da djevojčice imaju dovoljno vremena da se oporave. Nepovoljna ekonomska situacija u zemlji uzrokovana pandemijom navela je brojne rezače da posjećuju domove i nude svoje usluge. A lockdown je onemogućio međunarodnim organizacijama podizanje svijesti o okrutnosti takve prakse. Ustav Somalije od 2012. godine o genitalnom sakaćenju govori kao o okrutnom i ponižavajućem postupku i praktički ga izjednačava s torturom i zabranjuje. Ipak, zbog pritiska konzervativnih i religijskih skupina, somalski parlament nije donio zakon kojim bi se takva praksa kažnjavala. Amina je pripadnica društvene skupine mladih žena u zemlji u kojoj je genitalno sakaćenje jako rašireno. Ta okrutna višestoljetna praksa ženama onemogućava normalan nastavak života. Zato je Amina napustila svoju zemlju i došla u Hrvatsku.